Zvono, Udruga za djecu i mlade s poteškoćama je osnovana 2003. godine. Hvala. 2003. godine osnovali su ju roditelji koji su imali djecu s poteškoćama. Kako u Belišću nije bilo organiziranog programa za djecu i mlade s poteškoćama, roditelji su se sami organizirali i započeli sa aktivnostima. Kroz ovih 10 godina Udruga Zvono se razvila u respektabilnu organizaciju civilnog društva koja ne samo da vodi računa o osobama sa intelektualnim teškoćama i tjelesnim invaliditetom, nego smo se razvijali u smislu da smo paralelno razvijali i civilno društvo. Četiri programska usmjerenja su bitna za Udrugu Zvono i za njen razvoj. To je lokalni volonterski centar koji je osnovan prije 2 godine u sklopu Udruge Zvono. Zatim programi prevencije i institucionalizacije, promoviranje socijalnog poduzetništva u sklopu kojeg imamo Centar za zapošljavanje osoba s invaliditetom Citadela i program za mlade u sklopu kojeg imamo klub samozastupnika osoba s intelektualnim teškoćama i koji razvijaju jedan svoju političku osobnost u smislu da kroz rad u klubu samozastupnika djeluju na osvješćivanju i sebe i lokalne zajednice, svoje obitelji, svojeg okruženja i da djeluju na promjene lokalnih politika koje se tiču osoba sa invaliditetom, ali i naravno i općenito populacije mladih. Program prevencije i institucionalizacije radi na pripremi različitih projekata i programa za smještaj osoba s intelektualnim teškoćama unutar lokalne zajednice u kojem bi oni u samostalnim stambenim zajednicama ili na neki drugi način živjeli u svom okruženju u kojem su odrasli, u kojem su rođeni i odrasli, gdje onda trebaju ostvariti sve svoje životne uloge od samostalnog življenja, zapošljavanja, pa čak i do nekih emocionalnih veza, bračnih veza itd. U svemu tome pomaže lokalni volonterski centar Zvono koji je osnovan prije 2 godine, gdje se okuplja veliki broj mladih ljudi, gdje je puno organizacija i civilnog društva i ustanova u našem gradu Belišće koji promoviraju volonterski rad i koji kroz to onda i promoviraju socijalnu koheziju, upućenost jedne na druge, solidarnost u svakom smislu te riječi.
vama.